Velika je dvojba kako razlikovati istinu od laži. U ovom videu govorit ćemo o znakovima laži i prijevare, te o tome kako se utvrditi u istini i odbaciti obmanu. Otkrit ćemo glavne principe donošenja ispravnih zaključaka i prepoznavanja istine, a i laži. Poslušajte do kraja. Dobrodošli na kanal Povratak pravim vrijednostima, moje ime je Daniel. Hvala svima što ste se pretplatili na kanal i što dijelite ove važne teme. Vaša podrška mi puno znači, a zajedno pomažemo u širenju istina koje nas vraćaju neprolaznim vrijednostima. Jedno od najvažnijih pitanja u povijesti čovječanstva postavio je Poncije Pilat kada je upitao Isusa: što je istina? Isus je već ranije dao odgovor na to pitanje: ja sam put, istina i život. Dakle, istina nije samo neka apstraktna ideja ili činjenica, nego je istina osoba Isus Krist. Bog je izvor istine jer On ne može lagati. Bog nije čovjek da bi slagao, ni smrtnik da bi se predomislio. Zar On kaže pa ne učini? Zar On obeća pa ne ispuni? Isus je došao svjedočiti istinu i osloboditi nas od laži. Ako ustrajno slijedite moje učenje, zaista ste moji pravi učenici. Upoznat ćete istinu i istina će vas osloboditi. Isus je rekao da je Sotona izvor laži i on ne može govoriti istinu. Laž dolazi od đavla, koji je otac laži. Vi ste od svog oca đavla i hoćete provoditi želje svoga oca. On bijaše ubojica ljudi od početka i ne ostade u istini jer nema istine u njemu. Kad govori laž, od svojega govori jer je lažac i otac laži. Đavao vara ljude od početka, baš kao što je prevario Evu u Edenskom vrtu. To imamo u Postanku 3:1-5. Znakovi laži i prijevare. Koji su to znakovi? Iskrivljavanje Božje riječi. Sotona je rekao Evi: zar vam je Bog rekao? I time pobudio sumnju. Djelomična istina. Đavao je kušao Isusa u pustinji koristeći iskrivljene citate iz Svetog pisma. Taj slučaj imamo u Mateju 4:1-11. Pokušao ga je navesti na grijeh kroz 3 vrste kušnji: kušnju tjelesnih potreba, kušnju oholosti i kušnju vlasti. Isus međutim nije pao na te, ajde da tako kažemo, trikove. Odgovorio je istinom iz Svetog pisma i odbacio Sotonine obmane. Možemo nekom drugom prilikom o tome, evo, detaljnije. Plod laži je grijeh i smrt. Jer plaća za grijeh je smrt, a dar Božji jest život vječni u Isusu Kristu, Gospodinu našemu. Kako živjeti u istini? Ljubiti istinu. Tko je od istine, sluša moj glas. Poznavati Božju riječ. Posveti ih u istini, tvoja je riječ istina. Biti vođen Duhom Svetim, a kada dođe On, Duh istine, uvest će vas u svu istinu. Hodati u svjetlu. Ako u svjetlu hodimo kao što je On u svjetlu, imamo zajedništvo jedni s drugima i krv Isusa, njegova Sina, čisti nas od svakoga grijeha. Istina nije relativna, ona je apsolutna i dolazi od Boga. Svijet nudi mnoge prijevare, ali kršćani su pozvani slijediti Krista koji je jedina istinska svjetlost. Ja sam svjetlo svijeta, tko mene slijedi imat će svjetlo koje daje život
i nikada više neće hodati po mraku. Tko živi u istini, hoda u slobodi, a tko živi u laži, postaje rob tame. Sada najbitnije za mene, a i za tebe. Kako razlikovati istinu od laži? Razlikovanje istine od laži jedno je od najvažnijih duhovnih i praktičnih umijeća u životu jednog kršćanina. U svijetu prepunom dezinformacije, prijevara i poluistina, ključno je imati jasan kriterij koji nam pomaže da ne budemo zavedeni. Istovremeno, važno je prepoznati koje laži nisu relevantne za naš život i ne trošiti energiju na njihovo razotkrivanje. Biblija nas upozorava: ljubljeni, ne vjerujte svakom duhu, nego provjeravajte duhove jesu li od Boga, jer su mnogi lažni proroci izišli na svijet. Evo 6 ključnih načina kako razlikovati istinu od laži. Dakle, rekli smo: prvo, istina dolazi od Boga, a laž dolazi od Sotone. Isus jasno govori: ja sam put, istina i život. Za đavla kaže: on bijaše ubojica ljudi od početka i ne ostade u istini, jer nema istine u njemu. Kad govori laž, od svojega govori, jer je lažac i otac laži. Evo tako je rekao Isus, ponovili smo ovaj citat. Ključna je razlika. Istina vodi k Bogu i životu, dok laž vodi u propast. Drugo, istina donosi slobodu, a laž donosi ropstvo. Upoznat ćete istinu i istina će vas osloboditi, rekao je Isus. Laž uvijek zarobljava, bilo kroz strah, manipulaciju ili grijeh. Kad čovjek povjeruje u laž, postaje njezin rob, baš kao što su farizeji odbili Isusa jer su vjerovali lažima. Kako prepoznati? Ako nešto stvara ovisnost, strah, manipulaciju, to je znak da nije od Boga. Ako donosi mir, slobodu i jasnoću, dolazi iz istine. Treće, istina se temelji na Božjoj riječi, a laž iskrivljuje Božju riječ. Isus je rekao: posveti ih u istini, tvoja je riječ istina. Soton je prevario Evu iskrivljavanjem Božje zapovjedi. Vidjeli smo u samom početku. Zar vam je Bog rekao da ne smijete jesti ni s jednog drveta u vrtu? Kako prepoznati? Ako nešto nije u skladu s Biblijom, to nije istina. Ako se netko služi Biblijom, ali izokreće njezino značenje, to je znak prijevare. Četvrto, istina je jasna, laž je zbunjujuća i dvosmislena. Bog nije autor zbrke, jer Bog nije Bog nesklada, nego mira. Laž se često skriva iza dvosmislenosti, relativizma. Svatko ima svoju istinu i poluistinu. Kako prepoznati? Ako nešto zvuči zbunjujuće i nije jasno definirano, postoji mogućnost da nije istina. Ako je u skladu s Božjom riječju i moralno dosljedno, tada je sigurno. Peto, istina se potvrđuje kroz plodove, a laž donosi loše posljedice. Svako se stablo po svom plodu poznaje. Ako nešto dolazi od istine, donijet će dobre plodove, ljubav, mir, radost, poštenje. Ako dolazi iz laži, donijet će razdor, prijevaru, grijeh, pa i nemir. Kako prepoznati? Pogledaj dugoročne posljedice
Vodi li nešto k dobru ili nekakvoj zbrci ili kaosu? Provjeri karakter osobe koja nešto govori. Živi li po istini ili je sklon nekakvoj manipulaciji? 6. Istina ostaje, a laž se s vremenom razotkrije. Laž nikada ne može trajati dugo, a kamoli vječno da kažemo. Ništa nije skriveno što se neće otkriti, ni tajno što se neće doznati. Evo jedan primjer. Mnoge ideologije i lažna učenja propala su jer nisu bila utemeljena na istini. Kako prepoznati? Ako nešto ne može opstati na duge staze, vjerojatno nije istina. Istina ostaje stabilna i nepromjenjiva dok se laži često mijenjaju. U zaključku, kako se zaštititi od laži? Prepoznavati Božju riječ, redovito čitati Bibliju i tražiti mudrost. Biti vođen Duhom Svetim. On nas uvodi u svu istinu. Ispitivati duhove, ne vjerovati svemu, nego provjeriti u svjetlu Božje riječi. Gledati plodove, promatrati posljedice i učinke neke tvrdnje. Moliti za razlučivanje, tražiti Božju pomoć u razlikovanju istine od laži. Na kraju Izaja 8:20, jedan zlatni stih koje je zapravo dobro mjerilo. Zakon i svjedočanstvo tražite. Ako li tko ne govori tako, njemu nema zore. Ili u nekim drugim prijevodima kaže, njemu nema istine. Ovaj stih naglašava važnost Božje riječi kao konačnog autoriteta za istinu. Ako netko ne govori u skladu s Božjim zakonom i svjedočanstvom, nema svjetla istine u njemu. Tko poznaje istinu, neće pasti u zamku laži.